Hvaljen Isus i Marija, poštovane gledateljice i gledatelji. Vi pratite još jednu radosnu vijest u kojoj možete vidjeti. Na Dračevcu blagoslovljene nove prostorije Vrtića Dobri. Predstavljene dvije knjige doktorice Zdenke Čorkalo, Moja Njemačka i Učenička ulica. Svečano proslavljen blagdan Svetoga Nikole u krilu Jesenice. Na Dračevcu je monsignor Želimir Puljić blagoslovio nove prostorije dječjeg vrtića Dobri, podružnicu ABBA. Monsignor Želimir Puljić, zadarski nadbiskup u miru, u srijedu 6. prosinca blagoslovio je na Dračevcu nove prostorije dječjeg vrtića Dobri, podružnicu ABBA. Uz svesrdnu pomoć nadbiskupije i institucija, prostorije su obnovljene i prenamijenjene potrebama vrtića, tako da od ove školske i pedagoške godine dvije jasličke skupine pohađaju vrtić. Inicijativa je prvotno počela na poticaj mnogobrojnih roditelja da se prošire kapaciteti vrtića, kazala nam je ravnateljica. Radosni smo danas što evo Vrtić Dobri na traženje roditelja, na njihove zahtjeve je našao neki način kako proširiti svoje kapacitete. Zahvaljujući nadbiskupiji koja je dala ovaj prostor na korištenje, uspjeli smo za dvije jasličke skupine opremiti i sve srediti. Doduše počeli smo u 9. mjesecu, ali dok su se oni adaptirali i tako sve, sad su spremni primiti blagoslov, sudjelovati, roditelji su već tu domaći, baš se veselimo. Velika je potražnja roditelja za odgojem djece prema kršćanskim vrijednostima. Prije nego što smo znali da će biti upisi, već je bilo sve popunjeno, interes je stvarno velik i zbog vrijednosti koje živimo i zbog kvalitete nekog programa. Mislim da su odgajatelji jako osviješteni koliko je važna ova dob i koliko u ovoj dobi nije nimalo sve isto kako dijete provodi vrijeme i koji su mu poticaj, a uz to i vrijednosti, naravno da ih ne učimo školski tim vrijednostima, ali oni upijaju stavove odgojitelja i cijelu tu klimu. Ko što uče jezik, tako uče evo, i kršćanske vrijednosti, gledajući i upijajući tu sredinu u kojoj žive. U dupkom punim prostorijama dječjega vrtića Dobri, podružnica ABBA, skupili su se mnogobrojni roditelji sa svojom djecom, tete odgajateljice, uzvanici te časne sestre Ančele. Djeca su animirala cijeli program prigodnim pjesmama. Prije početka obreda blagoslova, provincijalna poglavarica, sestra Marijangela Galić, obratila se prisutnima. Pa evo, mi smo Bogu zahvalni danas da je konačno došao ovaj dan, da smo, evo, iako je otvoren vrtić već u 9. mjesec, ali da je danas službeno i blagoslov vrtića. Ovo je proširenje kapaciteta, što govori i o tome sigurno da ima i povećanja djece, što je jedna velika radost u današnje vrijeme. U svakom slučaju, ovo su prostori biskupije koje je nadbiskupija nama ustupila. I evo ovdje smo sada obnovili, uredili i Bogu hvala za početak, za dvije odgojne, odnosno jasličke skupine, a kasnije evo, cilj je i u nadi da će se proširivati dalje. Evo, Bogu smo zahvalni, ujedno otvaramo se prema budućnosti. Osvrćući se na dokument Drugoga Vatikanskoga sabora, poglavarica je istaknula da odgojna ustanova predstavlja na neki način centar u čijem naporu i uspjehu trebaju suradnički sudjelovati obitelji, odgajatelji, svakovrsne ustanove koje promiču kulturu, građanski i vjerski život, te država i cijelo ljudsko društvo. Nadamo se da će današnji blagoslov biti sjeme i putokaz novih mogućnosti za nastavak uređenja ovoga kompleksa, kako je providnošću i zamišljeno za cjeloviti odgoj i obrazovanje djece i mladeži, što je u današnjem društvu svakako jedna od najhitnijih potreba. Briga za djecu prioritet je kako crkve, tako i društva u cjelini, posebno u kontekstu sadašnjeg demografskog stanja u našoj domovini, zaključila je poglavarica, pozvavši monsignora Želimira Puljića da započne s obredom blagoslova. Nakon službe riječi, nadbiskup je održao prigodni kratki govor o odgoju i odgojnim načelima. Za razliku od svih drugih živih bića, čovjek je upućen na drugog čovjeka bez kojega ne bi mogao ni preživjeti, a kamoli odgojiti se. Taj drugi
to je cijelo društvo, pomaže čovjeku na putu njegovog rasta da postane odgovorni pojedinac, istaknuo je na početku. Kazao je da nije lako objediniti u odgoju pedagoško trojstvo, odnosno odgajanje umnih, osjećajnih i voljnih aspekata osobe. Iako posao odgoja nije lak, od njega ne treba odustajati i treba se truditi, bilo to zgodno ili nezgodno. Tako je monsignor Puljić u prigodnom govoru pedagoškom trojstvu nadodao još i pedagoško načelo suradnje, harmonije i ljubavi. Monsignor Želimir Puljić na poseban način obratio se sestrama Ančelama koje su zaslužne za odgoj mnogobrojnih generacija Spličana. Danas blagoslivljamo dječji vrtić ovdje u ovom prekrasnom prostoru gdje će i drugi sadržaj biti svojevremeno vjerojatno ostvareni, pa mi je drago da evo prije odlaska mogu učiniti to umjesto nadbiskupa Zenka kojega nažalost malo viroza oborila, ali ima neka simbolika, rekao sam sad časnoj majci ovdje, kad sam odlazio iz Dubrovnika, isto sam blagoslivio njihov dom koji su dole otvorili, pa evo ovdje prije odlaska ili povratka u Zadar, blagoslivim ovaj dječji vrtić. Pa jedna simbolika ovako, a one su zaista zauzete upravo za odgoj. Njihova utemeljiteljica Marija Di Rosa je vrlo puno učinila, malo je živjela 42 godine, jako je puno učinila baš u tom planu i starih i mladih. Odgoja i zbrinjavanja nikome je potrebna briga. Kako je odgajati u katoličkom vrtiću, otkrila nam je jedna od odgojiteljica. Otvorili smo dvije nove vrtićke skupine, jasličnog uzrasta do druge godine. Radimo u jednoj skupini koja se zove Srića, imamo još jednu ljubav i je to velika čast i zadovoljstvo je raditi tako sa mladom djecom, jer nekako oblikujemo ih i vidimo sve promjene koje se događaju. Napokon je došao taj trenutak kada možemo i svečano otvoriti naš vrtić, da ćemo primiti blagoslov od našeg biskupa. U prostorijama Dominikanskog samostana predstavljene su dvije nove knjige doktorice Zdenke Čorkalo. U sklopu 31. dana Matice Hrvatske u prostorijama Dominikanskog samostana Svetoga Dominika u Splitu u ponedjeljak 4. prosinca predstavljene su dvije knjige doktorice Zdenke Čorkalo. Zdenka Čorkalo rođena je u Zagrebu, od djetinjstva živi u Splitu, studirala je u Rijeci. Supruga i majka dvoje djece, kao liječnica, dragovoljka, braniteljica, sudjelovala je u Domovinskom ratu te ostavila duboki, stručni, ljudski i dobrotvorni trag. Bavi se i književnim radom u kojem tematizira ratne i opće ljudske priče. 16. i 17. knjiga po redu iz bogatoga književničinog opusa predstavljene su javnosti pod nazivima Moja Njemačka te roman Učenička ulica. Knjige su predstavili Mladen Vuković, urednik Hrvatskog radija Radio Splita, Vanja Mladina, odvjetnik i splitski proljećar, Ante Nadomir Tadić Šutra, umirovljeni branitelj i časnik Hrvatske vojske, književnik i skladatelj te autorica doktorica Zdenka Čorkalo. Cijelim programom moderiraju novinar i jedan od predstavljača Mladen Vuković. Zdenka Čorkalo, iako je liječnica, ima dara pronaći u životu lijepe priče, ona zamače tinte u naš život, pronalazi sudbine malog čovjeka i to vrlo pitko i svojom mudrom riječju piše u pritko štivo, u te njezine romane, kao nekakva biljka koja dva put godišnje daje rod. Ovih zadnjih godina gotovo svake godine nam podari dvije nove knjige, tako da večeras predstavljamo i ta dva nova izdanja. Jedno je autobiografsko prisjećanje na njezinu mladost i upisivanje svog medicinskog studija u Rijeci, radu u Njemačkoj, a drugi je roman o jednom malom dalmatinskom mjestu koji je dao mnoge učene ljude, a među njima i jednog koji je čak i postao sveučilišni profesor zahvaljujući svom ustrajnom radu, tvrdoj katoličkoj vjeri, poniznosti i na kraju svi takvi mali ljudi uz svoje veliko srce i domoljublje na kraju budu pobjednici. Štivo naše Zdenke je jako čitljivo, pitko. Neki su primijetili da čak sliči na djela Ivana Aralice, doduše puno su kraća, ali po onom svom pitkom stilu, miješanju suvremenog i prošloga i ubacivanje mudrih misli u svoje štivo, vrlo je privlačno za čitanje. Mislim da će u njemu svi uživati. A mislim da bi se od nekih misli, refleksija, pa čak i satiričnih aforizama
izučenih iz svih njezinih knjiga mogli sastaviti jedna mala knjiga. Književnik i skladatelj te umirovljeni časnik Hrvatske vojske Tadić Čutra kazao je da se o autoričinom književnom opusu daju napisati mnogobrojne studije. U ovoj ulozi sam večeras kao književnik koji će predstaviti dvije posljednje knjige Zdenke Čorkalo, svoje drage prijateljice i ratnice. Dakle, to moram uvijek naglasiti. Žena u ratu, a Zdenka nije bila obična žena u ratu. Ona je bila i anestezijologinja, dakle doktorica, kada je trebalo i u Srednjoj Bosni i diljem hrvatskih ratišta liječiti one najteže bolesnike, a znamo i sami da tada nije bilo svih potrebitih uvjeta. Toliko o njenom zvanju. Međutim, o njenoj ljudskosti, njenoj književnosti dalo se pisati romane. Ja ću reći ukratko da ona je jedna od najplodonosnijih autorica u posljednjih 10 godina u hrvatskoj književnosti i ne samo plodonosnija, dakle, nego i konkretna. Piše o malim ljudima, o ljudima iz Domovinskog slobodilačkog rata, o Hrvatima onog najturbulentnijeg vremena, možda osnovno kada između Drugog svjetskog rata i Domovinskog rata, dakle u poraću, dakle kad je hrvatski čovjek morao ići trbuhom za kruhom iz političkih i ekonomskih razloga diljem Europe i svijeta. Tako da Zdenka sa svojih 17 knjiga je postala sigurno, pa vjerujem, već sada je na neki način boljitak za hrvatsku književnu scenu uopće, a tek se generacije poslije nas moći čitavati u kojem smo mi vremenu živjeli, a to je sve ljubepipljivo, rekao bih, naša Zdenka Čorkalo opisala. Na kraju se nazočinima obratila sama autorica. Moja Njemačka su autobiografski zapisi u 13 priča autorice koja je u ljeto 1970. kao maturantica otišla raditi u Njemačku u bolnicu u Malom Gradiću kako bi zaradila honorar za početak studija. Govori o godini dana koju sam ja provela u Njemačkoj prije nego sam počela studirati. Zapravo išla sam ciljano zaraditi nekakav novac za početak studija medicine. Ono što je najbitnije u toj knjizi, to je što sam ja dobila. Ja sam dobila taj novac po koji sam išla, ja sam to zaradila, ali ja sam dobila zapravo kakav je njihov radni život u bolnici u kojoj sam radila. To nije kako ću, lako ću, niti se išta za vrijeme rada radilo osim rada u bolnici. Dakle, nisi imao ni izlaske, ni razgovore, ni humanitarni rad, ništa. I za sve si to bio vrlo propisno i pravodobno plaćen. Oni su sve pratili, i vaš rad i vaš nerad. A kasnije, u popodnevnim satima, ti si mogao raditi humanitarno i oni su radili, oni su bili veliki donatori, međutim ja to nisam znala. Ja sam imala 19 godina, sa 19 godina mislim da me je Bog držao sa obe dvije ruke, inače niti bi završila tako kako sam, niti bi bila ovo što jesam. Potpuno sam sigurna, mene tako neuku, bez ikakvog poznanstva, bez puno novaca, bez znanja jezika, da sam zapravo napravila to što sam napravila, to je moja zahvalnost obitelji Engel, doktora Engela koji mi je pomogao i njemačkoj državi koja je tako ustrojena da sam zapravo ja ustrojila svoju glavu tako i mogla dalje. Učenička ulica je kratki roman o teškom, težačkom životu na dalmatinskom otoku Murteru. Siromašna obitelj maslinara svoju su djecu velikim trudom i životnim talentom školovali kako bi uspjeli u životu. Prošla država ili prošli sustav bio je vrlo represivan prema u početku, prema, naprimjer, otočno stanovništvo, ono što ja znam, oni su imali samo ulje kao nešto što je vrijedno, što se može prodati i zamijeniti. Dakle, taj mladi čovjek, najbolji učenik na tom cijelom otoku, nije se te godine moglo prodati ulje, nisu dali zapravo to ulje, vidjet ćete u knjizi kako to piše. Znači, oni bi odredili koliko ti ulja po glavi stanovnika uzme, sve ostalo ide državi. Od jednog tokarskog radnika, jer on mora onda završiti tu školu u brodogradilištu, do završenog fakulteta, profesora, magistra strojarstva, doktora strojarstva i dekana. I to je moguće samo jednim ustranim radom, ali imati disciplinu i cilj. Tu je još bio jedan slučaj gdje je on izbačen iz doma na prvoj godini, 71. je bila teška za nas koji smo tada studirali.
jer je on jednom prigodom je ušla milicija u sobu i on je imao, ovo kao kuriozitet pričam, on je imao na stolu, vi ste mladi pa to ne znate, bio je Zvečevo imalo svoj vinjak koji se zvao Barun Trenk. I čep na tom Barunu Trenku, na toj boci, je bio kao kapa koju je imao Zrinski sa onom, znači crna kapa šubara sa onom perjanicom gore. I to je nađeno mome mužu na stolu. I on je zbog toga izbačen iz doma. I, dakle, to su bila ta vremena, ali ja mislim da je Bog bio na djelu. Apsolutno sam sigurna da je to Bogom vođeno i jednom disciplinom koja nije gledala kako mu je i zašto je tako i kakav je to, jel da je to pravda ili nepravda. Zapravo kad imaš svoj cilj i disciplinu, možeš sve. Svečano je proslavljen blagdan Svetoga Nikole biskupa u poznatome brodarskome kraju u Krilu Jesenice. Župljani župe Svetoga Roka u Jesenicama u srijedu 6. prosinca svečano su proslavili blagdan Svetoga Nikole u istoimenoj crkvi na Krilu. Središnje euharistijsko slavlje predvodio je fra Frano Doljanin, gvardijan samostana Gospe Karmelske u Omišu, u koncelebraciji sa župnikom Don Tonijem Šinkovićem te drugim svećenicima. Poznati brodarski kraj već stoljećima štuje ovoga dragoga zaštitnika. Mnoštvo vjernika sa šireg jeseničkog područja, od pod strane do Dugoga Rata, došlo je na zagovor Svetom Nikoli. Uoči svečanoga euharistijskog slavlja održana je procesija sa svečanim kipom koji se zaustavio u Kriljanskoj luci, gdje je održan obred blagoslova brodova i svih moreplovaca. Nadovezujući se na liturgijsko čitanje u kojem Isus govori da je mnogo zvanih, a malo izabranih, propovjednik je u nadahnutoj homiliji kazao da Bog sve nas poziva ponaosob te da ne gleda našu povijest ako smo je spremni istinski promijeniti. Kada pogledamo koje je radnike Isus pozvao, one prve radnike na svoj rad, malo se možda kao ljudi i čudimo. Pozvao je Petra koji ga je zatajio 3 puta. Pozvao je Judu koji ga izdao. Pozvao je Mateja carinika. Pozvao je Ivana i Jakova, braću koji su, možemo reći, bili karijeristi, jer su željeli biti jedan s lijeve, drugi s desne strane. Pozvao je Svetoga Pavla koji je progonio vjernike, a danas redovito su gotovo svake nedjelje čitamo njegove riječi u našim crkvama. Onoga trenutka kada netko uistinu odluči biti radnik Božji, Isusa ne zanima njegova prošlost. Zanima ga njegov rad. I to su pokazali mnogi kroz povijest, dakle od prvih apostola do dana današnjega. U čemu se oni ističu? Kaže sveti Pavao, ne starajte se samo za svoje, nego i za ono što se tiče drugih. Jedan od takvih radnika na njivi gospodnjoj bio je i današnji svetac, sveti Nikola. Sveti Nikola je zaštitnik brodara, pomoraca i mornara. No nije oluja na brodu nešto najgore što nas može zadesiti, istaknuo je propovjednik. Mi smo na jednom otvorenom moru i nažalost puno se toga događa. Jedan brodolom, jedan teški veliki grijeh rađa velike probleme.
Kao što jedna oluja uništi brod na moru, jednako tako jedan grijeh, jedna nesreća uništi čovjeku život. Ne samo jednome čovjeku, nego možda obitelji, rodbini, prijateljima. Oluje se događaju na različite načine, na različitim mjestima. I svakome od nas je itekako potrebna upravo ta Božja svetačka pomoć. Znademo kako je ona jedna santa leda uništila onaj veliki brod Titanik. U tome smislu možemo razumjeti kako jedan grijeh može uništiti dakle, jedan cijeli ljudski život. Uzalud, dakle, tolika učenja svećenika, časnih sestara, roditelja, vjeroučitelja, kada čovjek krene svojim putem računajući samo na svoju snagu, događa se onda brodolom. Crkva nam stavlja pred oči kao uzore i pratioce na našem putu svece poput svetoga Nikole. Oni nam svjedoče da je najvažnije u životu vjera, ljubavlju, djelotvorna. Sveti Nikola nas svojim primjerom poziva da dopustimo vatri Božjega ognja da se zapali u našem srcu. Pri kraju mise Don Tonin Šinković zahvalio je predslaviteljima misnoga slavlja, svećenicima, policiji, brojnim nazočnim hodočasnicima, predstavnicima općine. Istodobno je uputio čestitku Jeseničanima, napose Kriljanima i Bajničanima. Što ovom brodarskom kraju znači proslava svetoga Nikole, rekli su nam sami pomorci. I evo, drago mi je da na današnji dan, blagdan svetog Nikole, možemo ovdje u ovoj našoj crkvi mjesnoj u Krilu Jesenicama, gdje je tradicija pomorstva i brodara, proslaviti svečano dan našeg zaštitnika, svetog Nikole, koji evo ovdje iz ove crkve sa ovoga uzvišenja nas svake godine prilikom izlaska naših brodova prati i čuva na našim plovidbama. Mi smo mu na tome zahvalni. Tu dolazim iz Krila Jesenice, obiteljski imamo brodove i ja sam kapetan na jednom našem obiteljskom brodu. Zahvalni smo što nam je evo sveti Nikola podario lijepo vrijeme da ga možemo proslaviti. Zahvalan sam također i fra Doljaninu što je održao misno slavlje, našem župniku Don Toniju Šinkoviću koji se potrudio i organizirao ovo lijepo misno slavlje i procesiju. Krilo Jesenice nisu zasebna župa, već su dio župe Jesenice koja obuhvaća prostor od Dugoga Rata do Podstrane. U župi Jesenice nalazi se 900 obitelji i poznato je po tome da ima mnogobrojne crkve i kapelice. Župa Jesenice broji oko 3100 ljudi, jedno 900-tinjak obitelji koji su raspoređeni evo kroz čitave Jesenice, Bajnice, Krilo, Suvi potok, Sumpetar, Ori i Gore selo. Glavna crkva i zaštitnik Jesenica je Sveti Rok, ali evo svako mjesto zapravo ima svog zaštitnika, svoju crkvu evo, na koji se na poseban način časti. Jedna zanimljivost ili bolje reći činjenica, kaže se u Krilima više brodova nego obitelji. Znači, mi ovdje ima familija koje nemaju brod, koji nisu brodarske familije, ali zato ove druge koje imaju po više brodova u svojim familijima, tako da ima u mjestu više brodova nego familija. I ovo bi rekao još jedan kuriozitet našeg mjesta, recimo po obali je poznato da su sva mjesta i gradovi tokom zime liti su puni, a zimi su prazniji, a mi obrnuto. Mi kad smo zimi doma, onda smo tu, a pred lito kad isplovimo, onda svi isplovimo, čitavo mjesto ostaju samo stari, mala dica i starci. Svečana proslava blagdana Svete Lucije održat će se u novoobnovljenoj kripti Svete Lucije u katedrali Svetoga Dujma. Detalje o proslavi i rasporedu svetih misa možete vidjeti na stranicama naše nadbiskupije u rubrici Najave. Božićno primanje kod splitsko-makarskog nadbiskupa monsinjora Zdenka Križića za ravnatelje predškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola održat će se u nadbiskupijskom ordinarijatu 14. prosinca s početkom u 11 sati. Poštovane gledateljice i gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Radosna vijest. Vidimo se idući put u isto vrijeme, a do tada lijep pozdrav i hvaljen Isus i Marija.